Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prevelike kamate na kredite, sporost državne administracije, ruski embargo. Samo su neki od problema s kojima se svakodnevno susreću hrvatski poljoprivrednici. Na poziv hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu, predstavnici najvećih i najjačih seljačkih udruga posjetili su tu instituciju kako bi o svemu otvoreno porazgovarali. Više od 40% proračuna Europske unije odlazi na poljoprivredu. Kako do tog novca doći, te što im je dobro, a što loše donijela Europska unija, naši su poljoprivrednici odlučili doznati iz prve ruke. Na poziv hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu, predstavnici najvećih i najjačih seljačkih udruga posjetili su tu instituciju kako bi iznijeli probleme s kojima se svakodnevno susreću. Previđanja su o jako velikom urodu, što za nas nije dobro, što znači da će se ponovo sliti jako jeftine jabuke na naše tržište i jako velika količina jabuka na naše tržište i mi ove godine nećemo moći preživjeti ponovo bez subvencije Europske unije. Ovi novci koji stoje u Briselu, pristupačni fondovi ruralnog razvoja, mjera 41, 44, ne znam ti šta, nas plaše. Vjerujte, mi nećemo da nam se ponovi mljekarska priča. Kad su mljekari uzimali takve kredite i pravili farme na kalkulaciju 4 kune litra mlijeka, jel treba druga omča oko vrata da nam se ponovi, bez obzira što je to povoljnije i 50% bespovratno. I ovaj puta je prijedlog zajedničke poljoprivredne politike išao u smjeru velikih, a ne malih, što bi je trebalo biti obrnuto. Problem nije u Europskoj uniji, tvrdi europska zastupnica, nego u državnom aparatu koji se još uvijek susreće s velikim problemima u administraciji, te činjenici da proizvodnja hrane nije strateški nacionalni interes naše zemlje, baš kao ni osiguranje tržišta za hrvatske proizvode. Jedan od načina osiguranja tog tržišta može biti i upravo da na onim natječajima koje država raspisuje za svoj novac omogući hrvatskim proizvođačima da plasiraju svoje proizvode. Hrvatski poljoprivrednici dobili su priliku prisustvovati konferenciji naziva Zajednička poljoprivredna politika u praksi, koju je u Europskom parlamentu organizirala zastupnica Marijana Petir.